mitovi ili legende, istina ili laž? Skriva li se nešto od ljudi? Ako da, zašto? U ovome videu neću govoriti o detaljima, niti navoditi dostupne podatke, jer cilj mi je nešto drugo. Sve i da hoću govoriti o detaljima, ne mogu, jer recimo Tot navodi da knjigu treba čitati iako je ne razumiješ, a što više puta budeš čitao, svaki put ćeš drugačije shvatiti knjigu. Obje knjige su za naš pojam stare, ali ne tako stare kao univerzum, recimo. Počnimo sa knjigom Tota. Knjiga je u biti napravljena na smaragdu zelene boje, stvoren umjetničkim načinom. Table su povezane zlatnim prstenovima i ima ih 33, a samo je 15 dozvoljeno da se prevede i objavi. Knjiga govori o postanku svega i kako su nastali ljudi i koga su Tot i njegovi Atlantiđani zatekli na planeti. Piše tako da su na planetu bila moćna svjetlosna bića kojima nisi mogao prići ako te sami nisu pozvali, jer njihova snaga bila je tolika da bi spalili svatkoga tko bi prišao, ne namjerno, nego nismo bili na njihovom nivou svjesnosti. Zato se njima prilazilo samo kada bi se oni prilagodili nižoj frekvenciji. Tot priča o svim svemirima i bićima, piše o dušama i inkarnacijama, ali piše osim svih tajni i ono o čemu želim govoriti. Piše da su sve tajne namjerno razbacane na 7 mjesta. Ne navodi da li su u istim svemirima ili dimenzijama, samo navodi svrhu toga. Znanja ne smiju biti dostupna na jednom mjestu zbog zloupotrebe i manipulacije od strane zlih ljudi. Čak 18 tabli nije dozvoljeno prevesti, a u prethodni 15 nalazi se nevjerovatno znanje. Svuda se spominje kako živjeti u skladu sa kreatorom i svime oko sebe. Zanimljivo je da se niti jedno jedino pisanje ne odnosi na to kako biti zao. Naprotiv, piše se samo o velikoj ulozi duše i životu u skladu i ljubavi. To izgleda nikome ne odgovara, a piše mnogo o svemu. Piše kako smo postali, kako smo propali, kako smo ponovo uzdignuti i šta nas čeka u skoroj budućnosti i tko i na koji način će nas spasiti. Slično je i sa knjigom Enohovom. Enoh je bio biblijski lik i bio je prorok. Prorok nekako to vi poimate. Vi miješate pojam proroka sa vidovitošću. Proroci su bili oni koji su razgovarali sa bogovima, a ne proricali budućnost. Dakle, Enoh je razgovarao sa Elohim, što kažu da je množina, a ne jednina, i znači doslovno oni koji su došli sa neba. Dakle, mi bi to mogli prevesti bogovi, jer je množina. No bilo kako bilo, knjiga Enohova izbačena je iz Biblije, a on se samo spominje u odlomcima gdje se piše o nefilima, palim anđelima. Dakle, priča je komplicirana, ali i intrigantna.
Koptski kršćani posjeduju knjigu Enohovu i sve što u njoj piše dali su na uvid javnosti. Ima samo jedan mali problem. Po pisanju knjiga Enohova je napisana kao i knjiga Tota Atlantiđana na neuništivom materijalu i pazite sad ovo najvažnije. Knjiga je dana od visokih svjetlosnih bića koja nisu imala fizičko tijelo, a naredili su ovu Henoku. Knjigu mora pročitati svako novorođeno ljudsko biće bez iznimka. Da li razumijete tko je prestao sa tim i sa kojim ciljem? Znate da je znanje moć, a moć je znanje i da je najlakše manipulirati sa nekim ljudima. To vidite i danas. Moć dezinformacije je jaka, ali kada bi imali znanje, vi se ne bi dali zavesti. Svaćate li to? Dakle, i ako potražite na internetu knjigu Henokovu, vidjet ćete da su dijelovi jednostavno izbačeni. U toj knjizi uglavnom se piše o 200 palih anđela i 20 njihovih vođa. Oni su ljude poučili svemu. Bili su, ako povežete sva pisanja, bestjelesni, dakle sa više ravni postojanja, i uzeli su našu krutu frekvenciju i materializirali se, baš kao što pišu o NLO fenomenima, kada navode da dolaze iz nematerijalne ravni u našu realnost, ali da se ponovo mogu vratiti kada požele. Ovi pali anđeli to nisu htjeli. Piše da su se odmetnuli od Elohim i da im se ovaj osvetio jer nismo smjeli dobiti znanja koja oni imaju. Oni su nam dali znanja kako prizivati duše ili kako se boriti protiv magije ili se njome i koristiti. Poslije su dali svoje gene i stvorili nefilime. E sad tu fali poglavlja. Samo se zaključuje da su bili zli. No jesu li? Ono što sam ja istraživao, a dio vidio u vizijama, istina bi mogla biti drugačija, ne da je, nego postoji mogućnost. I oni spominju da su na zemlji zatekli stvorenja, ali i demone. Spominju i Anunakiji, isto demone, i da su imali sukobe sa njima. Dakle, ovaj planet nije definitivno samo naš. No da nastavim sa palim anđelima. Po onome što sam ja uspio otkriti, bilo je nešto sasvim drugačije. Ovako ide priča. Da, oni su uistinu došli na naš planet, no svrha i sam cilj nije baš jasan. Bilo kako bilo, oni su zavoljeli ljude, jer smo imali emocije koje oni nisu posjedovali na taj način. E sada, ovdje se govori o stotinama miliona tih bića, pa ću ja proizvoljno odrediti broj. Bilo je 200 miliona onih na nebu i 100 miliona onih na zemlji. Ovi na zemlji tražili su od ovih na nebu da i ljudima budu dane iste moći kao i njima svjetlosnim bićima, na što ovi na nebu nisu pristali. Izbili su sukobi. Rat do istrebljenja.
ginuli su svi, i svjetlosna bića, i ljudi, i nefilimi. Ljudima su zabranjena znanja i moći nebeskih bića, a ovi koji su htjeli da nam pomognu ili izginuli ili su uspjeli pobjeći ili se vješto sakrili na našoj planeti. Od tog vremena zavladao je mir između neba i zemlje, uvjetno rečeno. To je ukratko prepričano radi približavanja materije, ali ostaje pitanje na koje nitko ne želi odgovoriti. Zašto se skriva istina? Jer ako nema istine, tada taj nedostatak nadopunjuje laž. Laž je uvijek laž, ma kako god ona slatko zvučala. Zašto se, recimo, ne smije prevesti svih 33 smaragdane table Tota Atlantiđana i gdje je original knjige Henekove? Tko ima tu moć i tko se ne boji suprotstaviti bićima svjetlosti? Da li su demoni ti? To su uglavnom pitanja, jer znate da su u svetim knjigama, diljem svijeta, u svim religijama, izbacivali poveliki broj spisa. Zbog čega? Pretpostavljam zbog moći, manipulacije nad ljudima. Želja za moći ubila je želju za znanjem i zato imamo ovakvo stanje. Sjetite se samo mračnog srednjeg vijeka. Znate kako su postupali? Sve suprotno od Biblije. A pitate se kako? Pa jednostavno. Do početka 18. vijeka bilo je običnim ljudima zabranjeno imati i proučavati Bibliju. Niste to znali, bili bi kažnjeni. Znanje je moć, moć opija. Vidite to i danas. Do 1969. u našim crkvama misa se služila na latinskom, a svećenik je bio leđima okrenut narodu. Tko je mogao išta razumjeti? Tek rijetki. Evo nas opet nazad u srednji vijek. Mučili su ljude, većinom žene, da priznaju da su vještice. Gdje to piše u Bibliji? Isus je čak istjerivao demone iz opsjednutih, ali ih nije mučio. Čitajte evanđelje. Pape su u prošlosti i sami ubijali u ratu i slali u rat i ubijanje u ime Boga Isusa Krista, a on u Getsemanskom vrtu apostol izvadi mač i u napadu na rimskog vojnika istom odsječe uho, no Isus mu vrati uho i zaliječi ga i zabrani upotrebu oružja, jer tko se mača lača, od mača će i poginuti. Dakle, sve u suprotnosti od Isusova učenja. Liječio je i bolesne i živio isposnički i nije podizao hramove. A pogledajte danas, što radi svećenstvo? Da li sada poprimate makar dio šire slike, zašto fale spisi? Ja vjerujem da je to zbog ljudske zlobe i željom za vlašću, moći nad ljudima, ali to je sve krivo. Mi nismo ni prvi niti jedini na ovome planetu, a ni u svemiru. Mi smo vječni, a tajne su skrivene. Ako bolje proučite sve te spise, vidjet ćete da u njima stoji da nikada ne smijete prestati tražiti Boga.
ja sam tu da vam dam ideje, da vas potaknem na to traženje. Nadam se da sam vas barem malo usmjerio u kojem pravcu trebate tražiti. I da, Buda je jednom svom učeniku rekao ovu mudrost: ne vjeruj nikome, pa čak ni meni, ako tvoje srce sumnja, slušaj svoje srce. Neka vas Bog čuva, ma kako god ga vi zvali. Više volite, manje ćete mrziti. Hvala na pažnji, do idućeg videa, veliki pozdrav!